Bog svima. Evo Ivan je opet s vama, vraća nam se klupski nogomet, svaka čast reprezentacijama i kvalifikacijskim utakmicama, ali mislim da je ligaški nogomet nešto što svi kladioničari nekako najviše vole. Za ovaj tjedan odmah nam se vraćaju nekoliko dobrih derbija, imat ćemo u Italiji sudar Rome i Lazija, ali mi smo kao utakmicu tjedna izabrali derbi sjevernog Londona između Arsenala i Tottenhama, koji bi mogao ponuditi jako puno neizvjesnosti. Derbi sjevernog Londona je uvijek derbi, bez obzira na kojim se pozicijama Tottenham i Arsenal nalaze. A ove godine tim je zanimljiviji jer su obje momčadi u samom vrhu poretka. Nešto bolje je Tottenham koji ima 7 pobjeda, 2 neriješene i 2 poraza, a u zadnjih 5-6 utakmica izgubio je samo na gostovanju u Manchesteru kod Manchester Uniteda, a treba spomenuti da je tu utakmicu igrao bez svog najboljeg igrača Harrya Kanea. Inače, Tottenham igra sjajnu sezonu. Na početku se malo mučio na svom novom domu na Wembleyu, a dok je u gostima bio savršen. Isključivo je pobjeđivao na gostima, kasnije je upisao remi kod Real Madrida u Ligi prvaka i ovaj spomenuti poraz kod Manchester Uniteda, ali to ne može baciti nikakvo loše svjetlo na njihovu sjajnu gostujuću formu. Doma nije bilo tako glatko najprije, ali evo, sad je se malo stabilizirao Tottenham, tako da i na domaćem terenu uglavnom pobjeđuje. S druge strane, Arsenal je na 6. mjestu, ima 6 pobjeda, 1 remi i 4 poraza. S time da je nekako klimavo Arsenal ušao u sezonu, ali uspio se stabilizirati, dobar je i u Europskoj ligi gdje igra uglavnom s rezervama i u nacionalnom prvenstvu, iako je u posljednjem kolu upisao poraz. Ali taj poraz nije ništa strašno, došao je protiv najjače engleske momčadi, protiv Manchester Citya, dogodio se u gostima, tako da ne moramo praviti nikakve tragedije oko svega toga. Posljednji međusobni ogled između ove dvije momčadi prošle sezone dobio je Tottenham sa 2:0, dok je Arsenal zadnji puta slavio 2015. godine, znači prije 2,5 godine. Posljednje dvije međusobne utakmice na stadionu Emirates, gdje je Arsenal domaćin, završile su neriješenim ishodima. Nekih novosti po pitanju izostanaka ne bi trebalo biti niti u taboru jedne od ovih dvije momčadi. Harry Kane je imao određenih problema s koljenom, radi kojih se povukao iz engleske reprezentacije, ali prema vijestima iz engleskih medija Kane će biti spreman za derbi. Kladionice su danas kao malog favorita postavile Arsenal, s čime se nekako ne možemo složiti. Možda po kvaliteti jesu te dvije ekipe tu negdje, ali po meni Tottenham igra znatno bolju sezonu i ako bih nekog trebao staviti za favorita, onda bi to sigurno bio Tottenham. Tim više što je na gostovanjima bio jako dobar. Očekujem tu da će biti da bi moglo biti golova, ali očekuju to i kladionice, pa baš i nema nekih vrijednosti na klađenje na golove, ali zato po meni vrijednost ima odabir Tottenhamove pobjede bez neriješenog ishoda, odnosno kao azijski hendikep 0 na goste, što znači da će nam ulog biti vraćen ukoliko utakmica završi neriješenim ishodom. Zato možemo dobiti koeficijent 2,05, što je po meni jako dobro i to je naš tip dana. Evo, nadam se da će ovaj tip biti uspješan, da ćemo nešto zaraditi svi zajedno od klađenja, a vas pozivam da nas pratite na Fejsu i na našim stranicama i da se pretplatite na naš YouTube kanal gdje stalno donosimo neke nove najave, prognoze, analize. Lijep pozdrav svima!